je dakle kupa. Moj Rubikon. Nadam se da neće postati i moj Jordan. Prehladno je za svečano partizansko krštenje, a? Znate li vi kad ste prošli partizansko krštenje? Ne. Zar sam ga prošao? O, još i kako. U Dubravi na Mitnici, kad ste onom ustaši savjetovali kako da izliječi šugave ovce. Ni ja, stari ilegalac, ne bih se ponio sa toliko mira i snalažljivosti. O, to zvuči kao pohvala. Dočekaj sve što trpi. Prenesi cijelu Hrvatsku na ovu stranu vode. Na teške, ali svete putove poštenja i slobode.